danas na sjednici Vlade odluka o financiranju troškova za zbrinjavanje raseljenih osoba iz Ukrajine u pojedinačnom smještaju. Dakle, time želimo s jedne strane regulirati sve ono što su naši građani učinili dostupnim kad je u pitanju smještaj ukrajinskim izbjeglicama, ali i regulirati tu problematiku za ubuduće. Sve će to biti riješeno kroz odgovarajuće ugovore koji će se tipski pripremati za sve takve, ajmo to nazvati, iznajmljivače, iako ovo je sve, podsjeća na sve, a ne na turizam za koji obično vezujemo taj pojam. Županija, odnosno župana, na odazivu, na poziv predsjednika Vlade završio je sastanak koji je vrlo bitan s obzirom da ovom pitanju brige oko izbjeglice iz Ukrajine moramo pristupiti kao što i jesmo sveobuhvatno, ne samo na nacionalnoj razini, jer najveći dio posla vezanog za zbrinjavanje, uključivanje u školski sustav, zdravstvenu skrb, u konačnici integraciju tržišta rada će se odvijati upravo na lokalnim razinama. Zato je Vlada tu da prvo iskomunicira sve ono što smo mi zaključili, odluke i mjere koje donosimo, jer ono što je po svemu sudeći, a to govorimo iz dana u dan, nešto što nas očekuje, to je da će ukrajinskih izbjeglica u Europi, a onda i u Hrvatskoj biti sve više, a da je za predvidjeti da će